Pa uvijek je lijepo družiti s fanovima, navijačima, pogotovo prije božićnih praznika, u božićno vrijeme. Navijači su odlični, eto, puno mladih navijača, djece. Uvijek nam je drago da čut neku podršku, potpisati kalendar i stvarno je vrhunski. Dobra najava uoči velikog derbija, koliko vas navijači podržavaju? Pa je, kažem, lijepo vidjeti malu djecu koju navijaju za Hajduk, davati nam podršku. Zadnja utakmica u polusezoni, dat ćemo sve od sebe i pokušati s pobjedom otići na praznike. Fran, hvala ti lijepa. Hvala vama. Kao ti se svidio današnji događaj, promocije kalendara? Pa odlično mi se svidio zato što smo pružili navijačima darivanje kalendara novog i potpisivanje, tako da družina je sve što treba biti ovdje. Lijepo je vidjeti ovoliku podršku u oči velikog derbija. Pa tako je, nadam se da će ih biti što više na tribinama i bodrit nas. Hvala ti lijepo. Hvala.